Jedan od najljepših, ali i najtajnovitijih izvora za pokrštavanje Slavena jest Višeslavova krstionica. Na natpisu se spominje svećenik Ivan, inspirator ovoga dijela, koji naglašava kako je krstionica načinjena u vrijeme kneza Višeslava, ne spominjući vrijeme nastanka niti prostore kojima je knez vladao. Višeslava krstionica je, kad je otkrivena, bila enigma, i danas je enigma i ostaće enigma. Jer je naime spomenik sa nepotpunom biografijom, kako bi se lijepo moj prijatelj Željko Rapanić izrazio. Argumenti za Višeslava kao hrvatskog kneza ili ne hrvatskog kneza nisu nikakvi argumenti, jer naprosto nema ni jednog dokumenta. Krstionica, koja je u Hrvatsku dopremljena iz Venecije početkom 20. stoljeća, već je desetljećima predmet gorljivih znanstvenih rasprava. Iako su neki znanstvenici krstionicu datirali u 11. stoljeće, većina povjesničara umjetnosti i arheologa smatra kako je riječ o predmetu s početka ili sredine 9. stoljeća. Uzmemo li u obzir sve stilske elemente, vanjske odlike krstionice, zatim paleografske, grafijske odlike natpisa, nesporno jedan jezični izraz koji je eklatantan izrazu koji se javlja u rano karolinško vrijeme u raznim pisanim svjedočanstvima, mislim da ne ostavlja dvojbe da krstionicu smjestimo u rano 9. stoljeće, odnosno pod konac 8. stoljeća. Dimenzije zdenca svjedoče o tome da je bio predviđen za uranjanje odraslih ljudi. Uranjanje je običaj koji pripada samim počecima pokrštavanja, do vremena Karla Velikog, koji je uveo praksu pokrštavanja djece. Sve to govori u prilog datiranju krstionice na početak, najkasnije sredinu 9. stoljeća, kada se najvjerojatnije dogodio glavni val pokrštavanja na prostoru Dalmacije. Ne postoji ni jedan dokaz koji bi izravno povezao Višeslava i hrvatsku kneževinu. Ne možemo sa sigurnošću reći ni to je li u krstionici ikad itko kršten. Čak niti podatak da je krstionica u Veneciju u nekom trenutku povijesti bila prebačena iz Nina također nije moguće dokazati, iako postoje indicije u prilog toj tvrdnji. Slavenski narodi su ostavili baštinu u glagoljici i čirilici kao izvornom slavenskom pismu. Međutim, na latinskom jeziku i latiničkim pismom samo Hrvati su baštinili takvu tradiciju izražavanja u pisanim spomenicima. Da zaključimo, Višeslavova je krstionica danas dio hrvatske kulture, ali i povijesna znanost još nije pronašla odgovor je li Višeslav doista bio hrvatski knez ili pak vladar nekog drugog slavenskog područja. Bez obzira na to, ona je iznimno važan dokaz o procesu pokrštavanja ovih prostora. Višeslavova krstionica simbol je tajnovitosti hrvatskog ranog srednjeg vijeka. Izvora je premalo ili, ako ih ima, uglavnom su previše šturi i neodređeni da bismo stvarali neke čvrste zaključke.